Mnogi od vas se žale što nisu izolirali kuću 2018. godine. Upravo zato što su svjedoci da je materijal i rad porastao jako puno. No međutim, cijena materijala i radova je porasla zahvaljujući porastu cijene energije. A kada računamo isplativost, bitno nam je i jedno i drugo. I postavlja se pitanje što je više poraslo, cijena materijala i radova ili cijena energije. Ako želite saznati da li je isplativije bilo izolirati kuću 2018. godine ili 2022. nastavite gledati emisiju. A ja sam Dario Ilija Rendulić i dobrodošli u novu epizodu Energetske radionice. U Republici Hrvatskoj nadležna institucija za određivanje cijena zajamčene opskrbe električnom energijom i opskrbe prirodnog plina je HERA, Hrvatska energetska regulatorna agencija. Prema podacima HERE, cijena električne energije zajamčene opskrbe u 2018. godini je bila 0,95 kuna s PDV-om, a prema odluci koja je stupila na snagu 1. srpnja 2022. godine, cijena električne energije za prva 2 mjeseca korištenja je 3,23 kune s PDV-om, a nakon isteka prva 2 mjeseca čak 3,67 kuna s PDV-om. Nadalje, cijena plina, koja se inače razlikuje po distributivnim područjima, u gradu Zagrebu u 2018. godini je bila 0,3 kune s PDV-om, a danas iznosi 0,57 kuna s PDV-om. I kao što vidimo, cijena prirodnog plina je narasla približno 100%, dok je cijena električne energije narasla 3 do 4 puta. S druge strane, u 2018. godini prosječna cijena investicije u izolaciju vanjskog zida koristeći Rockwool kamenu vunu debljine 20 cm je bila oko 420 kuna po metru kvadratnom s PDV-om. Nadalje, ako smo u 2018. godini išli izolirati stropnu ploču negrijanog tavana sa Rockwool kamenom vunom debljine 20 cm, platili smo oko 90 kuna po metru kvadratnom s PDV-om. U 2022. godini prosječna cijena investicije u izolaciju vanjskog zida koristeći Rockwool kamenu vunu debljine 20 cm bi bila oko 620 kuna po metru kvadratnom s PDV-om, a ako idemo izolirati stropnu ploču negrijanog tavana s Rockwool kamenom vunom debljine 20 cm, platit ćemo oko 120 kuna po metru kvadratnom s PDV-om. Iz priloženog vidimo da je cijena radova i materijala u odnosu na 2018. godinu narasla oko 50%. I ako to usporedimo sa porastom cijene energije, vidimo da ako je cijena materijala i radova otišla u nebo, cijena energije je otišla u svemir. Bolje rečeno, u drugu galaksiju. Referentna kuća spram koje smo računali ima bruto površinu 100 metara kvadratnih, a korisnu grijanu površinu od 87 metara kvadratnih. Dimenzija je 10 puta 10 metara i sa svake strane svijeta ima po 5 metara kvadratnih prozora. Kuća u startu nema izolirane zidove i strop prema negrijanom tavanu, a nakon obnove izolirat ćemo upravo vanjske zidove i strop prema negrijanom tavanu sa Rockwool kamenom vunom 20 cm. Vanjski zid izolirali smo sa Rockwool Frontrock Max Plus kamenom vunom, a strop prema negrijanom tavanu izolirali smo sa Rockwool Multi Rock. Prednosti kamene vune su mnoge, no ja volim istaknuti da ima izvrsna toplinsko-izolacijska svojstva, izvrsno štiti od buke i jako bitno, pruža jako dobru zaštitu od požara. Kada koristite Rockwool kamenu vunu, ona dozvoljava kući da diše, budući da je kamena vuna paropropusna. I na kraju, ono što osobno volim istaknuti je da miševi ne vole kamenu vunu. Ne vole kopati rupe kroz njih, pa ih ne kopaju. Shodno tome ne pojavljuju se rupice kroz koje vam mogu ulaziti mravi ili žohari tijekom vremena. Ne znam za vas, ali meni je to jako bitno. Idemo vidjeti kako se kreće trošak grijanja kuće prije i nakon izolacije u 2018. i 2022. godini. Trošak grijanja neizolirane kuće, ako grijemo na 20 stupnjeva Celzijusa u 2018. godini, je iznosio oko 6300 kuna. Dok u 2022. godini, zbog povećanja troška energije, grijanje iznosi 11700 kuna.
To je porast računa za oko 5300 kuna godišnje. Nadalje, možemo vidjeti da ako grijemo na 21 stupanj Celzijusa, trošak grijanja u 2018. godini iznosi oko 6900 kuna, a u 2022. godini oko 12800 kuna, što je porast od oko 5800 kuna. Ako grijemo na 22 stupnja, trošak grijanja u 2018. godini iznosi oko 7500 kuna, a u 2022. godini iznosi oko 13900 kuna, što je porast od oko 6300 kuna. I na kraju, ako grijemo na 23 stupnja, račun za grijanje u 2018. godini iznosi oko 8100 kuna, a u 2022. godini iznosi oko 15.000 kuna, što je porast od oko 6.800 kuna. I kao što vidimo, trošak grijanja prati porast cijene energije. No isto tako možemo primijetiti kako postavna temperatura utječe na trošak. Što je veća temperatura grijanja, veći je trošak. No ono što treba imati na umu, što je veći trošak, više možemo uštedjeti izolacijom kuće. Drugim riječima, što više možemo uštedjeti, imamo bolju isplativost. Kakvu? Idemo vidjeti u nastavku. Ako smo u 2018. godini išli izolirati kuću te grijemo na 20 stupnjeva Celzijusa, račun za grijanje smo smanjili za oko 6.000 kuna na 2.500 kuna, ostvarujući uštedu od oko 3.600 kuna. Ako grijemo na 21 stupanj Celzijus, tada smo račun smanjili s oko 7.000 kuna na oko 3.000 kuna, to jest za oko 4.000 kuna. Ako grijemo na 22 stupnja, ušteda je još veća, to jest oko 4.200 kuna, a ako grijemo na 23 stupnja, trošak grijanja smo smanjili za oko 4.500 kuna. Isto vidimo i u 2022. godini, no u puno većim iznosima. Ako grijemo na 20 stupnjeva Celzijusa, račun smo smanjili za oko 6.700 kuna. Ako grijemo na 21 stupanj, račun smo smanjili za oko 7.300 kuna. A ako grijemo na 22 stupnja, račun smo smanjili za oko 7.800 kuna. I na kraju, ako grijemo na 23 stupnja, račun smo smanjili za čak 8.300 kuna. Drugim riječima, smanjenje računa kada izoliramo kuću sa Rockwool kamenom vunom je veliko i znamo i vidimo da imamo jako dobru isplativost. Povrat ulaganja u izolaciju u 2018. godini, ako grijemo na 20 stupnjeva Celzijusa, iznosi 14 godina bez subvencije, a u 2022. godini iznosi 11 godina bez subvencije. Dakle, 3 godine manje. Identična stvar se događa ako grijemo na 21 stupanj, samo je povrat uloženih sredstava brži. U 2018. godini je 13 godina, a u 2022. godini je 10 godina. Ako grijemo na 22 stupnja Celzijusa, povrat i dalje pada. U 2018. godini je 12 godina, a u 2022. godini je 9 godina. Identično se događa i ako grijemo na 23 stupnja Celzija. I primijetimo već spomenuti trend. Što je veća temperatura grijanja, veća nam je isplativost. No primijetimo i jednu drugu stvar, a to je da imamo odgovor na pitanje s početka ove emisije. A pitanje je da li je isplativije izolirati kuću 2018. godine ili je isplativije izolirati sada 2022. godine. Odgovor je jasan. Isplativije je sada, 2022. godine, i to za čak 20 do 25% je brži povrat u odnosu na 2018. godinu, a sve u ovisnosti na koju postavnu temperaturu grijete vašu kuću. Ovo je bila Energetska radionica, a ja sam Dario Ilija Rendulić i pozdravljam vas mišlju: gradimo za budućnost, jer budućnost je na nama.